Znači nedjelju, znači prije podne, tu su članovi društva, ja sam i došli smo na vodu i tu smo zatekli, bi rekao, pomor ribe, ne? Koliko bilo je kilograma? Strašno bilo gore. Sve bijelo od ribe, ne? Dok smo sve kupili, bilo ga oko 300-400 kila. Mislimo da je temperatura vode i ove vrućine koje su da je to uzrokovalo, znači, manja kisika, ne?